celulita, koji je najgori neprijatelj ženskog tijela. Dlake! Posvuda su! Stalno! Svugdje! A pogotovo zato što još dolazi ljeto, majko, mila, muke naše, fakat nam nije lako. E sad, moje rješenje za ovu godinu, za ovo ljeto je... Tam, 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 tam. Dakle, radi se o Philips Lumei Prestige, IPL sustavu za uklanjanje dlačica. Pitate se šta je IPL? Dakle, radi se o tome da je ovaj uređaj za kućnu uporabu bezopasan jer ta laser zapravo ubija korijen vaših dlačica. Šta to znači? To znači da se ne smijete prije korištenja ovog uređaja čupati dlake, nego ih morate obrijati. Jer ako počupate dlake, onda počupate i korijen, a ovaj uređaj baš, dakle, djeluje na korijen vaše dlake. Ovdje ne uništava odmah tu dlačicu, naravno potrebno je više tretmana. Znači, ponavljanjem tih tretmana se naravno smanjuje dlačice. Ovako to izgleda kada se otvori. Ovo je za bikini zonu, ovaj tu za lice. Imate nacrtano na nastavcima ovdje lice, ovdje bikini. I na samom uređaju je naštimano, dakle, za noge. Tu imate tipku gdje se pokrene i ovdje možete, dakle, naštimavati koju jačinu želite. Što je bitno je da ste... znači, otuširano je da vam je čista koža i da ste svježe obrijani i nikako ne stavljate, znači, nekakve kreme za tijelo preko ili nešto tako. Dakle, obrijana i čista koža. I naravno, nakon uporabe samog uređaja ne smijete ići 24 sata na sunce, znači ne smijete se ići sunčati. Iskreno, malo me strah, ali idem to sad isprobati. Ja mislim da neće niš boljeti. E, također još jedna bitna, ali korisna stvar je da uzmete bilo kakvu, ja ću uzeti ovu tu bijelu olovku za oči. I ako imate slučajno nekakve madeže po tijelu koji su dosta ozbiljni, znači samo ih prefarbajte sa bijelom olovkom. Ali također ono što možete napraviti sa bijelom olovkom, a što ću ja napraviti je, ću si zapravo obilježiti, znači, na nogama ovako, dakle, sa crtama, otprilike koliko mi je ovo široko. Baš da ne glumim golotinju, malo sam se ipak pretrila, je da si na nogama sa bijelom crtom, znači, obilježite si putanju po kojoj ćete ići i podijelite tako u više dijelova, tako da točno znate gdje ste prošli sa samim uređajem. Na ovom nastavku morate, dakle, čujete, znači imate još jedan nastavak koji treba pritisnuti uz kožu, obavezno, znači, uređaj ne stavljati ni... ovako, ni ovako, nego, znači, točno mora uređaj leći pod 90 stupnjeva. Znači, približimo, stisnemo, zeleno svjetlo se pojavi i... Ok, apsolutno ništa ne boli, znači ništa ne osjeti. I samo pratite putanju. Dio. E, i sad idemo dalje. Vidite, zazelenilo je i... Samo stisnete ovaj gumb i samo pratite. I ovo je full zabavno radit. Malo, evo, sad malo osjetim toplinu dok ovo radim. Osim nogu možemo ga upotrijebiti i na pazusima. Dakle, moji pazusi su svježe obrijani i oprani. Ok, na zeleno. Isto samo lagano grijanje. Samo osjetite toplinu. Ne boli. E sad, ono što jedino mene malo brine su nadusnice. Znači, ja inače nemam ih puno, ali ono, bilo je par crnih i odlučila sam si početi čupat. Znači, počela sam si ih čupat. E sad, naravno da bih ih se voljela riješiti. Ali ovaj uređaj ne dopušta čupanje. Trebala bi kao malo obrijati ovaj dio prije nego što s ovim bi išla tretirati, tako da jedino me to malo brine. Ali mislim da bi čak i riskirala u slučaju da ovo fakat počne djelovati, fakat da je djelotvorno, a vjerujem da je.
A sada ću, neću pokazivati dolje, ali ću snimati dakle lica dok radim bikini zonu. Da vidim, da vidim da li boli. Bikini zona, znači ubojica za sve žene preko ljeta. Ali čisto da vidimo isto kako se mijenjaju. Ništa, samo se dakle povuče. I stavljam ovaj nastavak za bikini zonu. Znači, vrlo lako se stavi. On je puno uži od ovog koji ide, dakle, za noge. I ajmo sad. Ništa. Znači, isto, znači, osjetljivo područje. Ali fakat, apsolutno ništa ne boli. I brijem da ovo izgleda sad tako smiješno dok vi gledate. Da nije niš bolilo, niti bikini, niti pazusi, niti noge, tako da još ne sam samo ove nadusnice probala. I ja se ne brijem ruke, ali nemam crnih dlaka, tako da to još nisam isprobala, ali mislim da isto sad cure koji ima problema s dlakama na rukama je idealno. Sve i detalji će dakle biti u opisu videa i na mom blogu www.mationthebeauty.com. Hvala vam na gledanju. I idemo se svi zajedno riješiti ovih dosadnih dlačica.